Poštovani slušatelji, naš današnji sugovornik u našem trećem dijelu današnje emisije Kozlovac Hrvatske je profesor povijesti Ivica Vučić sa Instituta za povijest u Zagrebu, inače predavač na Sveučilištu u Mostaru. Razgovaramo o Hrvatima u Bosni i Hercegovini i trenutnom stanju, dakle, koje tamo postoji vezano za Bosnu i Hercegovinu kao državu. Gospodine Vučić, Dejtonski sporazum odredio je budućnost Bosne i Hercegovine. Ona na osnovu tog Dejtonskog sporazuma ustavno funkcionira i danas. Što je danas Bosna i Hercegovina, odnosno što je taj Dejtonski sporazum napravio? Imamo mnogo kritika na račun podjele vlasti, odnosno cijele strukture vlasti danas u Bosni i Hercegovini. Dejtonski sporazum i na kraju Hrvati u sklopu tog Dejtonskog sporazuma. Pa jedan od visokih predstavnika, Petrić, koji je bio gubernator ili guverner Bosne, upravitelj Bosne i Hercegovine u jednom razdoblju, rekao je da je Dejtonski sporazum luđačka košulja. Međutim, to je rekao kad je otišao sa te pozicije i mnogi diplomati strani kada odu iz Bosne i Hercegovine onda govore o tome kako je to potpuno nefunkcionalan sustav, kako je to nešto neprirodno, nemoguće, neodrživo, neizdraživo i tako dalje. Ali dok su u Bosni i Hercegovini onda govore o idealnoj zajednici, idealnom društvu, multietničkom, multikonfesionalnom, multi ovakvom ili onakvom. Nažalost, Bosna i Hercegovina je još uvijek, mislim danas još više nego što je to bilo u vrijeme potpisivanja Dejtonskog sporazuma, opterećena podjelama, sukobima. Ono jedino što je, ne jedino, nego ono najvažnije što je Dejtonski sporazum donio, to je prestanak rata. I to je ono što svakako treba, podržati, pohvaliti i reći hvala Bogu. Zaustavljen je rat, zaustavljena su stradanja ljudi, omogućeno je kako tako raščišćavanje situacije. Međutim, taj sporazum je prije svega do kraja nelogičan, nepravedan i po mom mišljenju apsolutno neodrživ. Pojasnite samo našim slušateljima koji eventualno ne znaju toliko o hrvatskoj povijesti, odnosno o povijesti Bosne i Hercegovine, što je donio Dejtonski sporazum. Potpisali su ga, dakle, predsjednici tadašnji Milošević, Tuđman, Izetbegović uz patronažu i predstavnici bosansko-hercegovačkih stranaka, odnosno predstavnici naroda. I naravno uz patronažu, dakle, Amerikanaca u Sjedinjenim Američkim Državama. Što je donio Dejtonski sporazum, odnosno kakva je današnja struktura vlasti u BiH? Pa Dejtonski sporazum je napravio upravo ono za što su inače ranije optuživali hrvatsku politiku, odnosno predsjednika Tuđmana. Podijelio je Bosnu i Hercegovinu, znači izveo je tu vrlo čvrstu unutarnju podjelu, jer mi kad govorimo o podjeli Bosne i Hercegovine, onda obično se ne zna šta se pod tim podrazumiva. Je li to unutarnji preustroj ili ustroj ili nekakva podjela države, ne znam, i pripajanje susjednih država. Uglavnom se radilo o unutrašnjoj strukturi ili restrukturiranju, znači prestrukturiranju. Ovdje se, dakle, Dejtonski sporazum je podijelio Bosnu i Hercegovinu na Republiku Srpsku, koja obuhvaća 49% teritorija Bosne i Hercegovine, i Federaciju Bosne i Hercegovine, koja je bila zamišljena kao nekakva hrvatsko-bošnjačka federacija, koja znači ima 51% Bosne i Hercegovine. Znači današnja Bosna i Hercegovina ima 3 konstitutivna naroda i 2 entiteta. Tako je, s tim da bismo mogli govoriti o jednome distriktu Brčko, koji je kao nekakva vrsta trećeg entiteta čak. Koji je u kom smislu nezavisan od BiH? Poseban, on je jedna vrsta posebnog. On je bio pod zaštitom Amerikanaca. Tako je. To je napravljeno kao nekakav teritorij koji je bio sporan, zato što je ovaj bošnjački dio politike inzistirao na, uvjetno rečeno, svom etničkom izlasku na Savu, čemu su se onda Srbi protivili i onda je stvoren nekakav tako kompromis sa tim Brčkim. Da. Ono što je činjenica, da su Hrvati u Bosni i Hercegovini posebno nakon odluke Ustavnog suda iz 2000. godine ili malo iza toga, odluke o konstitutivnosti sviju na cijelom prostoru, Hrvati, znači ta odluka je sama po sebi ispravna, nije upitna ta konstitutivnost svih na cijelom, međutim ona je dovela Hrvate u potpuno neravnopravan položaj, tako da Hrvati u Bosni i Hercegovini danas nemaju nikakvu instituciju koja bi mogli zaštititi svoje nacionalne interese, znači osigurati bilo kakvu budućnost, očuvati politički subjektivitet, gospodarski razvoj i tako dalje. Htio sam vas pitati za službene brojke, vi vjerojatno kao povjesničari također radite statistike ili se koristite statistikama koje rade drugi. Broj Hrvata u Bosni i Hercegovini prije rata, broj Hrvata u Bosni i Hercegovini danas. Pa gledajte, nakon Drugog svjetskog rata, znači tamo iza 48. znači iza Drugog svjetskog rata bilo je negdje oko 24% Hrvata u Bosni i Hercegovini. A 1991. ih je bilo oko 17,4%. Znači tu se već pokazuje značajan pad. I sad bismo mogli se pitati tko je odgovoran za smanjenje Hrvata. Znači pogotovo za smanjenje u postotku. 1991. znači rekli smo bilo ih je 17%, znači negdje oko 760 tisuća, mislim da je 760.852 službeni broj. Danas se procjenjuje, znači još nemamo popis, izbjegava se i to je jedna specifičnost Bosne i Hercegovine da se ne želi izvršiti popis stanovništva. Danas se procjenjuje da Hrvata
u Bosni i Hercegovini ima oko 450 do 500 tisuća. Znači, negdje oko, evo možemo zaokružiti, to je negdje oko 10% ukupnog stanovništva u Bosni i Hercegovini. Znači da je 7% se izgubilo u ovom ratu. Otprilike, s tim da kažem, ako ćemo zato optužiti hrvatsku politiku, onda ćemo amnestirati jugoslavensku vojsku, srbijansku agresivnu politiku i bošnjačku radikalnu politiku iz 90. Dobro, recite mi još malo da spomenemo naravno tu Bosansku Posavinu, odnosno prije svega Republika Srpska. Što je Republika Srpska i koliki je ona teret danas za Bosnu i Hercegovinu, odnosno kako treba gledati na tu Republiku Srpsku, ne iz perspektive hrvatskog, dakle, domoljublja ili nacionalizma, već iz perspektive povijesti, činjenica i Pa ja i gledam iz te perspektive, dakle iz perspektive povjesničara. Republika Srpska je danas dio ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine. Znači potpuno je neprihvatljivo ustavno-pravno ili ako ćemo govoriti poštivajući sve zakonske i ustavne norme, znači Republika Srpska je jedan legitiman i legalan dio Bosne i Hercegovine. I Bosnu i Hercegovinu jedino tako možemo i gledati. Kad čujemo te prigovore, ne znam, iz Sarajeva obično to dolazi kao kako netko ne voli Bosnu, iako se vrlo rado se ovaj hercegovački dio briše, znači pokušava se postići ta uniformnost ili to jedinstvo, znači poistovjećenost imena Bosna, Bosanci, Bošnjaci i tako dalje, pa se kaže, ne znam, netko ne voli Bosnu. Sad mene zanima onaj tko voli Bosnu, voli li on i Republiku Srpsku? Voli li recimo sve tri komponente bosansko-hercegovačke vojske, i HVO, i RS, ili voli neku imaginarnu, zamišljenu svoju sliku Bosne i Hercegovine, odnosno Bosne, kako on vidi, onu nacionalnu ili nacionalističku? Znači to je jedno vrlo, vrlo složeno pitanje i mislim da bi trebalo puno ovakvih emisija i puno još gostiju da bi se to koliko toliko približilo našim slušateljima i da bi oni stekli kakvu takvu realnu sliku o Bosni i Hercegovini. Povratak Hrvata u Bosansku Posavinu? Povratak Hrvata, ono na što je ukazivao recimo kardinal Puljić više puta, da se vrlo malo izdvaja, pogotovo međunarodna zajednica. Kad se gleda u postotku, to su beznačajni iznosi za povratak Hrvata uopće u Bosnu i Hercegovinu, a posebno na taj prostor Republike Srpske, odnosno Bosanske Posavine. Republika Hrvatska je nešto sredstava izdvajala, međutim čini mi se da je negdje zapeo taj proces i da ljudi se nerado vraćaju. Vjerojatno je razlog da ljudi koji su već, koliko je prošlo od tada negdje, znači 18 godina, oni koji su tek rođeni tada već su punoljetni, odrasli su u Zagrebu, u Petrinji, u Slavoniji, ne znam, negdje u Hrvatskoj. Tu su se prilagodili, tu su stekli, organizirali su život. I sad se vraćati negdje gdje je neuređen taj cijeli, znači, prostor, gdje još uvijek se vode borbe kako će to izgledati, ko će koga dokinuti, ukinuti i tako dalje. Mislim da bi upravo jedno definitivno organiziranje Bosne i Hercegovine na ispravnom, pravednom i pravičnom načelu omogućilo i više povratka. Znači omogućilo bi onima koji stvarno žele se vratiti ili možda doći tamo da se i vrate, ali kažem, taj cijeli proces je osjetljiv, zahtjevan. Ne možete vi samo nekome popraviti kuću, staviti krov i reći evo sad nek se on vrati. Gdje će, od čega će živjeti, što će tamo uopće raditi.